Kao sve gospodarstvenike, Zaprešićku vodoopskrbu i odvodnju te poduzeće za komunalnu djelatnost također je pogodila kriza uzrokovana inflacijom. Protekle dvije godine uspješno smo se nosili sa time, optimalizacijom nekih naših radnih procesa i uštedama u poslovanju uspjeli smo bez nekih većih problema završiti financijski te protekle godine. Međutim, evo, ni prošla godina je bila u tom smislu jako zahtjevna, pa smo je ipak morali poduzeti neke korake da bi i u budućnosti osigurali kvalitetu naših usluga, odnosno da ne pada taj nivo naših usluga. Tako da, evo, nažalost, morali smo primijeniti neke manje popularne mjere. Na primjer? Pa, na primjer, evo, konkretno morali smo krenuti u korekciju cijena naših usluga, dakle usluge isporuke vode i usluge odvoza otpada. Dakle, upravo protekle godine, dakle u 2023. je izuzetno su nam porasli troškovi poslovanja, dakle ulazni troškovi su se enormno povećali u nekim segmentima. Isto tako smo morali, da bi zadržali našu radnu snagu, dakle sve te naše radnike koji vrijedno rade na tim uslugama, morali smo im povećati materijalna prava i to smo i odradili, tako da evo sve to na neki način utječe na cijenu naših usluga. Ja znam da to je uvijek na neki način nepopularno dizat cijene, međutim jednostavno kad smo napravili planove za 2024. godinu, u tom prijedlogu plana jednostavno nismo mogli financijski zatvoriti godinu bez ove, ja bih rekao, minimalne korekcije cijena naših usluga. Spomenuli ste radnu snagu, mnogi muku muče po tom pitanju. Imate li vi problem s radnom snagom, s nedostatkom radne snage? Pa, sa radnom snagom, evo, za sad se uspješno borimo sa tim. Naravno da ima više problema nego je to bilo prije, ne znam, 5 ili 10 godina, gdje je bilo puno više izbora radne snage nego je to danas slučaj. Međutim, upravo sa ovim mjerama koje sam spomenuo malo prije, a to je prvenstveno povećanje materijalnih prava naših ljudi, evo, uspjeli smo zadržati radnu snagu, dakle ljudi nam ne odlaze, a čak i uspijevamo pridobiti novu radnu snagu. Tako da, evo, za sad se uspješno borimo s tim. I održavate jedan komunalni standard na području na kojem poslujete, izuzetno visok standard, među najvišima u državi. Tako je. Dakle, komunalno Zaprešić je uvijek imalo visoku ljestvicu postavljenu što se tiče komunalnih usluga i komunalnog standarda. Po tome jesmo u samom vrhu u Hrvatskoj i naravno to ne smije se smanjivati, pa evo, to je jedan od razloga te korekcije cijena. Dakle, upravo kako ne bi išli prema nekom smanjenju tog standarda. Dakle, prvenstveno evo tu mislim i na pitanje odvoza otpada, dakle u toj sferi gospodarenja otpadom. Dakle, to svi naši građani vide i da je grad čist i da je opremljen sa nizom setova podzemnih spremnika. Dakle, nema više kontejnera po gradu kako je to prije bilo. Dakle, grad je čist, uredan i takav mora i ostati. I to takvo održavanje nije niti jeftino, a niti jednostavno. Pa da, nije jeftino u svakom slučaju, dakle svaki neko uvođenje bilo kakvog novog sustava naravno košta novaca, to se podrazumijeva i održavanje kasnije, tako da evo, mislim da to komunalno Zaprešić već dugi niz godina uspješno radi i evo, i težimo prema tome da još unaprijedimo dalje taj sustav. Što se tiče poskupljenja cijene vodnih usluga, to je stvarno napravljena minimalna korekcija, dakle cijena vode po jednom metru kubnom, dakle po kubiku vode, poskupljuje za 15 centi plus PDV, odnosno 17 centi po kubiku vode će naši građani osjetiti to poskupljenje. Ako uzmemo u obzir nekakvu prosječnu potrošnju, recimo četveročlane obitelji koja je od nekakvih 15 do 20 kubika u tom nekom rasponu, onda je to povećanje od nekih 2 do 3 eura. Dakle, mi smo svjesni toga da je bilo kakvo poskupljenje, da je to udar na standard naših građana. Međutim, jednostavno, kažem, nismo mogli više trpiti taj inflatorni udar, nego smo bili jednostavno prisiljeni.
Tako da smo išli s tom minimalnom korekcijom upravo zato da ne bi to bio preveliki udar na naše građane. Slična stvar je i sa odvozom otpada. Tu su nam strašno poskupili troškovi upravo zbrinjavanja tog reciklabilnog dijela otpada. Poskupljenje u kumulativu što se tiče otpada će isto biti otprilike 2 do 3 eura po domaćinstvu. Dakle, evo, opet smatramo da to nije preveliki udar s obzirom na ovu inflaciju, ali evo moram tu spomenuti da su nama uz povećanje materijalnih prava naših radnika enormno skočili troškovi, pa ću samo evo navesti jedan primjer zbrinjavanja plastike. Dakle, mi smo još 2021. godine u prvoj polovici plaćali zbrinjavanje plastike po toni 53 eura plus PDV. Zadnja cijena koju smo dobili sad krajem prošle godine na javnom natječaju je 295 eura plus PDV. Dakle, to je povećanje, ako ćemo govoriti u postotku, između 500 i 600%, što je ogroman udar. Dakle, nismo imali drugog izbora nego prihvatiti tu ponudu. Natječaj je bio u prvom naletu poništen, pa smo krenuli u drugi natječaj. Mislili smo da ćemo dobiti nešto povoljnije cijene, međutim, to se nije dogodilo. Trošak je to koji Zaprešić d.o.o. nije mogao amortizirati putem svojeg poslovanja, pa će u plaćanju istog prema tome djelomice participirati i građani.